Djevo Djevica, Majko Kristova. Dolazim zato što osjećam potrebu prije svega da budem dio ovog slavlja i veličanja naše Gospe, koja je nama svima vjernicima zapravo ono nešto uz Isusa našeg dragog Boga, ono što želimo, što volimo i što poštujemo. Lijepo se osjećamo ovdje, treba mi to. Idem koliko mogu, evo. Ja i susjeda i par nas još što. Iz Varoša. Iz Varoša si došla? Autom. Nisam pješke. Vi? Isto. Susjede isto iz Varoša autom i susjeda me povezla Milina. Pa molimo se uglavnom za zdravlje i za mir. To je ono nešto što čovjeku najviše treba. Moja nakana je naravno za sve one da Gospa bude zagovornica svima onima kojima je potrebna njezin zagovor, a ne zaboravljam ni našeg dragog utemeljitelja blage uspomena Josipa Štadlera. I ovaj blagdan nam puno znači, cijeli naš život nas Gospa čuva, vodi. 46 godina će biti kako smo u braku, moj muž i ja sada, i cijeli život nas ona čuva i dragi Bog i vodi kroz život. Šta reći više nego da je to majka Božja, i prema tome da li ima većeg razloga doći i pomoliti se za blagoslov obitelji. Dolazimo svake godine s djecom i volimo Gospu. Idemo svake nedjelje na misu i kako god možemo nastavimo otići na misu. Ja bih rekao da vjernici inače vole svetišta. Naša župan nema status svetišta, ali budući da je posvećena blaženoj djevici Mariji, odnosno njezinom uznesenju dušom i tijelom u nebesku slavu, što i danas slavimo, onda vjernici rado dolaze upravo ovdje kod nas u Vinogorje kroz ove naše dane. U oči Velike Gospe u ovoj župi je devetnica i velikogospojinski dani gdje se vjernici duhovno pripremaju za jedan od najvećih dana u katoličkom kalendaru. Na Veliki dan danas se u Brodskom Vinogorju slavila i velika obljetnica, 30 godina osnutka ove župe. Župa je osnovana 7. ožujka 1994. godine. Ali kako je ova župa prepoznatljiva upravo po svojoj devetnici, takozvanim velikogospodinskim danima, i to su naši najsvečaniji dani u cijeloj crkvenoj godini, onda smo izabrali da upravo ovaj dan bude i dan kada ćemo obilježiti 30. godinu kako župa postoji. Župa je osnovana na inicijativu samih mještana Brodskog Vinogorja uz pomoć tadašnjeg upravitelja velečasnog Stjepana Sokolovića. Inicijativa je bila od mjesnih ljudi, jeli, koji nisu bili odborni, ništa, nek su onako oni svojim inicijativom da bi tu bilo zgodno prazan teren, tu je bilo šikara, ono i drveće i tako neobrađeno. I onda je stupilo u kontakt sa ovim Jasinjem, izišli smo tu na teren, pa onda jedan dio od ceste tamo odbrojili, pa tu ćemo napraviti neku kapelu i tako, ni se radilo o župi, negdje se ima bogomolja jedna da se ne koristi dom, jeli. Pa onda možda bi to mogla biti župa, pa se onda malo šire, pa još šire, konačno eto taj teren dosta velik tu, jeli, prepisan. I onda je to kao ledina bila, sada budući da je župa Varoška sada bila podijeljena na tri dijela, i na Budeinci i ovdje i u župi, ja sam smatrao normalnim da ja s tog terena odem, da dođu trojica na taj teren. I tako je bilo. Na Budeinci je napravljena već bila tamo hala jedna, sad tu se ne radi o Budeinci, jeli, pa imao gdje doći župnik, došao je Andrija Đaković. Jeli. Ovdje je došao Pavo Mađarević koji je tu uselio se u jednu kuću od jednih koji su radili u Njemačkoj, pa kuća bila prazna i tako on je tu uselio i imao mi se u domu, nastave se mi sam u domu i došao tu na ledinu, jeli, na čist teren, ali je bio prepisan jedan kroz jedan i imenovana župa. Znači župa
razmišljalo se da li će biti Svetog Vinka, ili to Vinogorje, da li će biti Srce Isusova, ili je bilo Budenka Srce Marino, pa ovdje Srce Isovo da bude paralelno dvije župe koje se odvajaju od varoša, a konačno je došlo da bude Velika Gospa. Jednostavno, inicijativa župljana je bila da bude Velika Gospa i onda je to i prepisano na titul Velike Gospe, taj teren. I osnovana župa Velika Gospa, jeli, Slavonski Brod 8. Jeli. I tako je onda Pavo počeo, kad je imao je osnovanu župu, imao je sve, počeo je tu sa gradnjom i evo, do sad je to tako urađeno. Evo. Godišnjicu je s bivšim voditeljima župe te brojnim vjernicima proslavio đakovačko-osječki biskup monsignor Ivan Čurić. Osobita nam je radost što ste danas među nama, jer zajednica moli sa svojim biskupom. Ignacije također piše u pismu crkvi u Smirni: bez biskupa ne poduzimaj ništa što se tiče crkve. A u pismu biskupu Polikarpu: prinosim svoj život za one koji su podložni biskupu, za presbitere i đakone. Neka i ja s njima imam dio s Bogom. Radite zajedno jedni za druge. Vojujte zajedno. Trčite zajedno. Kako nas je lijepo ovo slavlje svojim pozdravom usmjerio sadašnji župnik mislima iz prvih ranih kršćanskih vremena. Sve da nas na neki način u ovoj svetkovini oraspoloži, da svoje molitve danas od sveg srca izreknemo Bogu, da molimo za majčinski zagovor i snagu njezine majčinske ljubavi za sve nas, ali da se u isto vrijeme osjetimo kako smo uključeni u Božje djelo spasenja po poslanju zajednice njegovih Kristovih učenika i učenica, zajednice crkve. U svojoj poruci vjernicima biskup Čurić naglasio je da na putu vjere treba voditi računa i na djela ljubavi. Svjedočanstvo u Caritasu, u tom se pokazuje vjerodostojnost kršćanske vjere. Podsjetio je okupljene: svi smo pozvani biti glasnici radosne vijesti Evanđelja. Osobito se želi u današnje vrijeme naglasiti uloga vjernika laika. Kakva je to sinodalna crkva? To je, upućuje nas Papa Franjo, crkva koja je u današnje vrijeme osjetljivija, poput Djevice Marije, veli Papa, na osluškivanje, na slušanje. Koga trebamo još više i uvijek više slušati? Djelovanje Duha Svetoga, njegove poticaje, na koji ćemo način to otkriti, u čijem svjetlu? U svjetlu Evanđelja Isusa Krista. Na današnju svetkovinu Velike Gospe posebna je zahvala i osjećaj da smo s Marijom, poručuje vjernicima biskup, pronašli svoje čvrsto uporište. Dok i danas od srca molimo: o Srce Gospe Velike, Vinogorska Gospo, moli za nas, vodi nas da dnevnom molitvom i nedjeljnim slavljem Eukaristije živimo svoj krsni poziv. Suodgovorni u zajednici crkve, da se na svakom od nas jednoć ispuni ono što je krštenjem u nama započelo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Majčice, čuj svoje. Tisuće vjernika hodočastili su u predvečerje svetkovine uznesenja blažene Djevice Marije Velike Gospe u njezino drevno svetište u Kloštru u župi Slavonski Kobaš na svečano zavjetno euharistijsko slavlje koje je pred gotičkom crkvom Majke Božje Kloštarske predstavio novi požeški biskup monsignor Ivo Martinović. Uzmite i jedite od ovoga svi,
ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Svake godine dolazim, dok sam bila mlađa išla sam pješice, a sada već kad ne mogu, sad više ne ide. Moji su tata iz Kobaša i ostali i onda dolazimo tu u oči Gospe i za Gospu. Inače čuvate tradiciju odjevanja? Pa da, volim se oblačiti u nošnju i to mi je posebno nešto. Redovito dolazim i baš nam bude lijepo, evo baš nam bude lijepo i ugodno i radujemo se Gospi, da. Pa što molite Gospu, evo, koje su vaše nakane? Ajoj, pa dakle, to, tu nema kraja, znači imaš obitelj, za djecu, za muža, puno zahvale u konačnici, za sve ona dobra što imamo, što nam Gospa daje. Za mir u svijetu, u domovini, za obitelj, za obraćanje našeg hrvatskog naroda, za obraćanje naših mladih. I molim da draga Gospa bude svima u pomoći, molim za svećenike, molim za sve narod, molim za Hrvatsku. Za branitelje. Na molitvu, na dijalog s Bogom, na povjerenje i pouzdanje u Isusa po primjeru Marije, majke njegove i naše nebeske, potaknuo je okupljene u misnoj propovjedi biskup Ivo, kazavši kako nastojimo biti svjesni da je tajstvo uznesenja Marijina u nebo radosna vijest za sve nas. Svjesni su da ono što je ona učinila za Isusa u njegovom životu čini i nakon ulaska u nebesku slavu, da nas prati svojim zagovorom, majčinskom ljubavlju i pomoću. Marijanska svetišta poput drevnoga u kloštru otkrivaju nam kako je Marija ostvarivala i ostvaruje i danas svojim majčinskim zagovorom pomoć u životu vjernika, kazao je biskup. Božje djelo koje je Bog učinio po Mariji i Isovom rođenju, po proslavi Isovog uskrsnuća i Marijinog uznesenja u nebo, nastavlja se već 20 stoljeća i tako će biti, jer sin je došao da spasi i otkupi ovaj grešni svijet, a Marija je prihvatila sina Božjega i prihvaća i nas majčinskom ljubavlju i pomaže nam. Zato, objasnio je monsignor Ivo, i slavimo Mariju i častimo ju, njoj se molimo i želimo s njome doći k Isusu te ostati s njima u zajedništvu vječne nebeske slave. Slaveći tajstva Marijina uznesenja na nebo u predvečerje Dana Velike Gospe, brojni su se hodočasnici spomenuli i jubileja 850. obljetnice svetišta Majke Božje Kloštarske. Velika je to obljetnica samog postojanja ovoga mjesta, a onda isto tako u povijesti, znači činjenicama da je uz dolazak redovnika koji su ovdje bili molili počelo štovanje Majke Božje pod nazivom Kloštarska i da evo tolika stoljeća zapravo već ljudi rado dolaze, pogotovo u oči Velike Gospe i na samu Veliku Gospu. Dolaze, kaže župnik, hodočasnici iz svih krajeva Slavonije, ali i sjeverne Bosne, neki pješice iz bliže dalje okolice, zavjetovani Majci Božje Kloštarskoj. Mi imamo posebno, znači unutra što se nalazi ta zavjetna slika, koja je to ove godine isto slavimo 260 godina kako je ta slika napravljena i ona je zavjetna, znači za Kobašane koji tri nedjelje prije Velike Gospe hodočaste, znači svaku nedjelju ovdje na kloštar. Znakova Gospine prisutnosti u ovom je svetištu puno, kaže župnik. Ono što je uvijek čudno, znači na vratima, kad se pogleda na bravu, znači vidi se Gospa na oltaru. I to je ljudima, znači evo, daje sigurnost, snagu, pogotovo vjera, najviše što ih privlači, ali i u prijašnjim vremenima i u današnjim je to, znači čovjek koji je evo izgubljen, pogotovo u materijalnom svijetu, kažem, ostalo puno toga duhovnoga fali, naravno, kažem, i kroz sve to ljudi se ponovno nekako vraćaju Bogu kroz evo sakrament ispovjedi, sve te pričesti, a Marija upravo tako nas najviše vuče. Znači da ju tražimo njezin zagovor, pomoć, zaštitu, a onda i za sebe, svoje obitelji, znači svaki drugi dio života koji nam je potreban. Ove godine slavlje uznesenja Marijina na nebo obogaćeno je devetnicom, ali i trodnevnom duhovnom pripravom uoči same svetkovine, prigodno uz 850. obljetnicu svetišta. A radost je župljena veća utoliko što im prvi puta dolazi njihov novi mjesni biskup. Do sada, znači evo koliko sam ja bio, a i od osnutka naše Požeške biskupije 97. godine, biskup evo Antoš Kovačević je rado dolazio isto tako uoči Velike Gospe, a evo također i biskup novi nam i nastavlja tu tradiciju. Lijepo je vidjeti ovoliko mnoštvo vjernika
hodočasnika koji dolaze sa svih strana i znakovito je da su upravo na ovom mjestu, na groblju, znači gdje se nekako povezuje nebeska i zemaljska crkva, možemo reći zemaljske, nas putujuće crkve i ove proslavljene koju slavimo u svetkovini uznesenja Blažene Djevice Marije dušom i tijelom na nebu. Mnogi se i danas raspituju za povijest ovog starodrevnog Marijanskog svetišta koji datira još iz 12. stoljeća. Osobito to zanima novinare i povjesničare. Stariji pričali su kako su spavali u kobašu, kako su zaprežnim kolima išli u kobaš i kako su pješačili. Ovdje sad gdje su neke zgrade, tu su bile staje, tu su se vezali konji i kočijaši su tu bili odmarali. Narod je oko kola i po travi molio negdje do pola noći ili duže i onda su odmarali, čekali jutro, bili na misi. Znači to je bila žrtva žuljevi, vrućina, hladnoća, već ovisi kakva je godina bila. Ali bilo je prekrasno i evo, meni je drago da postoji knjiga o Kobašu i drago mi je da se piše druga o kloštru, tako da evo, taj dio tradicije, mislim da se radi o najstarijem svetištu u Požeškoj biskupiji. Prvi pisani spomenici koji možemo pronaći su iz 1178. godine, zbog tog se upravo i ove godine i obilježava 850. obljetnica. Ovo svetište na kojem se nalazimo, pripisuje se da su ga izgradili templari, vitezovi, tu je bila postaja za izmjenu konja. Nakon toga je izgrađen samostan, unutar kojega je bila i samostanska crkva. Povijest nakon templara prebacuje se na cistercite, nakon što su templari zabranjeni na ovim krajevima da djeluju. Već početkom 13. stoljeća imamo posjed cistercitske opatije koja je bila sjedištem u Kutjevu. Ovdje su cisterciti podigli i crkvu u gotičkom stilu, to nije ova današnja, nego je to bila najprije romanička jedna crkva koja je kasnije nadograđiva. Potom su na ovo područje došli Augustinci, nakon njih, prije njih Ivanovci, Augustinci i onda Franjevci. Od Franjevaca možemo pratiti konkretno što se ovdje događalo. Znamo da su oni bili ovdje već 1504. Znači potkraj 15. stoljeća su oni ovdje došli. Najprije su to bili mađarski Franjevci iz provincije Presvetog Otkupitelja. Nakon što su Turci došli na područje Bosne, Franjevci su bosanski istjerani iz područja Bosne, te im je papa dopustio potkraj 15. stoljeća naseljavanje u samostane u blizini rijeke Save i rijeke Drave. Ovaj samostan koji se nalazi na kloštru kod Slavonskog Kobaša u to vrijeme im je postao interesantan budući da je na samoj granici sa Bosnom i Hercegovinom, te su oni već ovdje došli 1504. godine uz dozvolu mađarskih Franjevaca. To je trajalo 7-8 godina kad su oni htjeli obnoviti crkvu, to jest bila je ruševna ta romanička, htjeli su napraviti neku novu crkvu gotičku koja je danas ostaci današnje crkve, su zapravo ostaci negdašnjeg svetišta velike samostanske crkve, tako da možemo reći da ovo crkva u malom bila je samo jedan dio tadašnje velike crkve. Franjevci su zatražili pomoć pape Julija II. Budući da im ovi mađarski Franjevci nisu dopustili obnovu i onda je nastao, ajmo reći, jedan prijepor između bosanskih i mađarskih Franjevaca. Raspravilo se u Mantovi i u Asizu 1514. godine upravo o kloštru, šta će biti s njime, i onda je papa Julije II. Donio odluku da ovaj prostor i samostan preda bosanskim Franjevcima. Nakon razdvajanja Bosne i Hrvatske i Bosne i Srebrne, ovaj pripao Bosni i Hrvatskoj provinciji i otac su pa sve do 1532. godine Franjevci na ovom području obnašali redovno svoje dužnosti svećenički, brinuli se o puku. 1532. godine ovaj dio su zauzeli Turci, protjerani su svi Franjevci, kobaški Franjevci su otišli u samostanu Veliku i ondje su se nastanili. Što se tiče ostale povijesti, tu imamo znači izgradnju ovu arhitektonsku iz romaničkog u gotički stil, to je najpoznatija, ajmo reći, jedna od najstarijih gotičkih crkava na području Požeške biskupije, sigurno najstarija, ali u ovom dijelu Slavonije je jedna od tri koja egzistira uz crkvu Svetog Dimitrija u Drenu i Svetog Martina u Lovčiću. Ono što je značajno da su pronađeni potkraj 20. stoljeća ovdje i kustodije i sedilije koje se pripadaju tom ranijem razdoblju i kao takve su i značajne u arhitektonskom smislu, poznate i u povijesti umjetnosti.
Što se tiče samih unutra u svetištu inventara, treba istaknuti tri slike koje se ondje nalaze. Dvije su oltarne pale koje prikazuju uznesenje Blažene Djevice Marije u nebo. Imamo tu zavjetnu sliku koja prikazuje procesiju 1765. godine kada se kobaški narod zajedno sa časnicima zavjetovao Majci Božoj Kloštarskoj protiv kuge i oni su bili očuvani i to ona i prikazuje. Treba istaknuti da evo, priprema se monografija koja će biti posvećena 850. obljetnici gdje ćemo obraditi većinu ovih stvari o kojima sam govorio, ali puno toga više. Nakon misnoga slavlja Gospine svetkovine, ali i ovog velikog jubileja Kloštarskog svetišta, okupljeni su vjernici sudjelovali u tradicionalnoj zavjetnoj procesiji sa svijećama, moleći i pjevajući marijanske pjesme i pronoseći svetišnim prostorom sliku Gospe Kloštarske koja datira iz 1764. godine.